Božićno-novogodišnji blagdani, odnosno bogat program najljepšeg adventa uz more, vratili su goste u Opatiju, zbog čega se iz turističke zajednice i ovoga puta mogu pohvaliti zavidnim brojkama. Advent Opatije je izrazito dobro posjećen. Ove godine rušimo sve rekorde. Same božićne blagdane Opatije provelo oko 4000 gosti, ostvarili su 12000 noćenja. Većinom se radi o Austrijancima, Njemcima, Hrvatima, Talijanima i Slovencima, ali uz njih svakako moramo pridodati i jednodnevne posjetitelje koji se broje u tisućama iz okolnih gradova, županija, ali i država. Sve to potvrđuje i velik broj ljudi na opatijskim ulicama, adventskim punktovima ali i šetalištu uz more, popularnom Lungomareu, na kojem su mnogi uživali ugodnim zrakama zimskog sunca. Prvi put sam ovdje i mislim da je dolazak bila jedna dobra odluka. Opatija je prekrasna za božićne blagdane. Lijepo nam je vrijeme i baš uživamo. Danas je lijepo vrijeme, ali Opatija je uvijek prekrasna. Čak i zimi meni je divna. Ima čudesnu klimu, ljude, dobre restorane, sve što nam treba. A da je Opatija uz najljepši advent uz more i ove godine profitirala, dokazuju i podaci za prosinac, koji do sad bilježe 11000 gostiju i gotovo 25000 noćenja, što u odnosu na prošlu godinu iznosi 1% više u dolascima te 3% u noćenjima. Mi smo jako zadovoljni i svake godine nam je cilj da idemo naprijed, da imamo nešto novo, da nešto ponudimo drugačije. Evo ove godine je to upravo ovaj park u kojem se sada mi nalazimo, koji dobiva odlične kritike, tako da je stvarno puno radimo, puno se trudimo. Osim parka, koji je svakako atrakcija ovogodišnjeg adventa, u Opatiji su kao šlag na torti adventskih zbivanja pripremili čak 4 dočeka nove godine na otvorenom. Prvo će dočekati novu najmlađi, od 11 sati počinje dječji doček na ljetnoj pozornici, a čak 3 večernja, Gruvers i Kočporera, Delbojsi na ljetnoj pozornici, onaj centralni ispred opatijske tržnice gdje će nas zabavljati Queen Real Tribute i ABBA Real Tribute Band. Do sad je svoja vrata turistima otvorilo čak 23 hotela, a do novogodišnjih blagdana otvoriti će se još 4, što će uz dobro popunjen privatni smještaj hotelske kapacitete u Opatiji ispuniti skoro do maksimuma.